Dobar dan svima, lijep je dan danas, no nažalost, otkako je na scenu nastupila nova gradska uprava, zanemarujući prve dane, svaki njihov novi korak, kod mene barem, izaziva novi nespokoj. Gotovo svaka mjera koju poduzimaju, svaka odluka, svaki čin izaziva novu uznemirenost, makar u dijelu javnosti. Ovog puta mi smo odlučili organizirati ovu presicu da vas upoznamo sa stajalištem Stranke, Rada i Solidarnosti u odnosu na otkaze koji prijete velikom broju zaposlenika u gradskoj tvrtci, poznatoj pod nazivom Zagrebački holding. Ne kažem slučajno poznatoj, jer taj naziv je nominalno ispravan, ali sadržajno nikad nije bio. No, da prijeđem konkretno na stvar. U medijima se u zadnje vrijeme, kako je ta povjedljiva, nazovimo ju lista, izašla na svjetlo dana, uglavnom u duhu petoparačkih kafanskih polemika raspravlja koliko je misica na listi, koliko je HDZ-ovaca, koliko je SDP-ovaca. Svako polazi od svoje perspektive. Mi nećemo na taj način to promatrati. Mi ćemo govoriti o procesu. O procesu koji ova gradska vlast, nazovimo to kratko, ili uprava, zajedno sa upravom holdingu, doista ne razumije. I to već u više navrata pokazuje. Što je to što oni ne razumiju i zbog čega je njihov potez i njihov čin protuzakonit? Ne razumiju zbog toga što se proces utvrđivanja viška radnika prema zakonu o radu, što spada u kategoriju poslovno uvjetovanih otkaza, ne provodi tako da se prvo gradi krov, a onda poslije gradi cijela zgrada i podrum. Dakle, postoji pet faza kako se to radi. Jer zakon o radu u članku 115 navodi tri razloga koje se mogu pojaviti za poslovno uvjetovani otkaz. A ta tri razloga su tehnološki razlog, gospodarski razlog i organizacijski, skraćeno nazvano GTO. Gospodarski, tehnološki i organizacijski. Gospodarski nije jer tržište postoji, tehnološki nije jer roboti još nisu preuzeli funkciju. Dakle, riječ je o organizacijskom razlogu. Da bi se utvrdio organizacijski razlog, moraju postojati sljedeće faze. Prva faza je restrukturiranje koje je bilo najavljivano, njega nema. Druga je faza nova organizacija rada, nje nema. Treća je faza sistematizacija radnih zadataka. Vi vjerojatno svi radite u tvrtkama gdje postoje te sistematizacije. Što one kažu? Kažu kako se zove radno mjesto, što se na tom radnom mjestu radi, koji uvjeti su potrebni za to radno mjesto i koliko izvršitelja treba za to radno mjesto. Ne znam da li znate da Zagrebački holding nema sistematizacije radnih mjesta. Zagrebački holding nema sistematizacije radnih mjesta. A što ima i kako se onda radi? Da, imaju podružnice. Zašto one imaju, a nema holding kao pravna osoba? Zato što su one bile pravne osobe. I kako su prerasle u podružnice, tako su prenijele sa sobom i te pravilnike o sistematizaciji po kojima se radi. Ali sama pravna osoba Zagrebački holding nema. Da postoji restrukturiranje, organizacija i nova sistematizacija, onda bismo po tome mogli znati koja radna mjesta proizvode viškove ili manjkove zaposlenika. Po broju, ne po imenu i prezimenu. I tek nakon toga dolazi ova faza radnopravnih odnosa o kojima oni govore da rade po zakonu. Da, u zakonu piše kako se nakon ovog svega prije postupa u radnopravnom smislu. Ali to je tek peta, zadnja faza.
I zato će ova cijela priča na sudu pasti zbog toga, jer prvo što će sud pitati, na temelju čega ste vi utvrdili da je nastao višak. A oni će gledati tupo u zid. Jer oni ne mogu ni vama, ni nama, ni sebi dokazati na temelju koje mjere. Kad krojač siječe platnu, on ima onaj centimetar što ga drži šnajder ili krojač oko vrata. I kaže, odsjeći ću 80, a ostaje višak 20. Ali ima centimetar, to je metar, to je mjera na temelju koje. Ovdje nemate mjeru. A ta mjera je stara sistematizacija koje nema i nova sistematizacija koja je trebala biti napravljena.